kao što roditelji moraju djeci malo izrezati kad jedu, pa ih staviti u usta, pa evo svašta. Tako je i propovjed na neki način, neki kažu lomiti riječ, evo malo se slomi da možeš je bolje pojesti i da se možeš naći u njoj, možda već se neko našao, možda je već nekog nešto dirnulo. Najvažnije da se nađemo unutar Božje riječi, onda dobivamo jedno svjetlo za svoj život i moguće onda da duh djeluje u nama, da nas spasi, evo di si ti danas u ovoj riječi. Evo ja se nadam da se možeš poistovjetiti sa onoga koga tradicija zove dobri razbojnik. Evo, on je prvi razbojnik koji je privučen. Kaže, Krist je rekao, kad ja budem uzdignut na križ, sve ću privući k sebi. Evo, prvi privučen je on i za njega slijedi mnoštvo razbojnika koji će postati dobri razbojnici. Evo, razbojnici smo po sebi, a dobri smo po milosti. Evo, ima li neko u ovoj crkvi danas da može priznat sa mnom zajedno, ja sam razbojnik. Evo, to je već jedno čudo da se događa, čudo milosti, da čovjek se priznaje grešnikom. I, znate, kada ljudi žive neki ambijent gdje je uobičajeno da se, ne znam, čak i ubija, recimo u ratu, jel? Onda se ljudi naviknu na to i postane nešto normalno što je apsolutno nenormalno. Silovati, ubijate, užas. Jel? Onda kad se vrate u normalnu sredinu, onda odjedan put to postaje, svačaju kao da im se malo otvore oči, jel? Pa moraju se... Evo tako mi smo navikli, mi smo razbojnici koji živimo među razbojnicima, možda to nekome ružno zvuči, evo svima onima koji među nama koji još nisu rasvjetljeni od Krista, to ružno zvuči i misle da ih neko vrijeđa kad to kaže, ali mi smo, evo, to je nauk crkve i to je naše iskustvo, po našoj paloj naravi smo razbojnici, navikli smo se vrijeđati roditelje, navikli smo se ubijati nerođenu djecu kao ništa, navikli smo se krasti muževe i žene jedni drugima, živimo jedno društvo razbojnika, navikli smo se da ne podlagati se ničemu iznad nas, naši hirevi, naše emocije, naša spolnost je iznad svega i nema istine i ljubavi koji će biti iznad toga, to su razbojnici, navikli smo se ogovarati jedni druge, evo, po sebi smo razbojnici, možeš li danas priznati da si razbojnik, to je velika milost, jer mnogi ljudi ne mogu, Toliko ljudi pričam i jednostavno ne može. Možeš mu ti govoriti, ja obično pokušam u razgovoru kada neki ljudi dođu jer imaju nemir, ono čuli su da je tu neka hitna pomoć za nemir, pa dođu, ali onda čak se ih hoće ispovjediti, čuli su da to pomaže, ali još želi se, još uvijek ne priznaje se razbojnikom, nije se dogodilo to čudo. Ima mnogo... citata divnih o tom, jedan od najdražih mi je što kažu pustinjaci, kaže veće čudo od uskrišavanja mrtvih, da jedan čovjek uskrišava mrtve, da neki čovjek vidi svoje grijehe. To je ogromno čudo, da se čovjek priznaje razbojnikom, da vidi, evo, da se ne podlaže nikome, da samo stalno se želim prikazati u boljem svjetlu. Ali u meni je ovaj razbojnik, evo, koji iskorištava druge, koji gleda kao objekte, koji ih osuđuje, koji na zlo uzvraća zlom. Živim to kraljevstvo tame u kojem kaže Sveti Pavo, uvijek me dira ova rečenica, jer on zahvaljuje da nas je Otac izbavio iz vlasti tame i prenio u kraljevstvo Sina ljubavi svoje. Evo, ne kaže o nečem iza smrti što dolazi, evo, to je kao neka posljedica, ali to se sad događa, sad se čovjeku događa da prijeđe iz kraljevstva tame u kraljevstvo Kristovo. I to je nešto jako konkretno. I onda gledajmo malo ovog desnog razbojnika kojeg tradicija naziva dobri razbojnik. Evo, razbojnik po sebi, dobar po milosti. Meni dođu suze kad to govorim, evo, jer to sam ja i teško je to nositi. Ja sam još uvijek razbojnik. Evo, Bogu hvala da ne radim neke veće, ali sve to u meni, vidim to u sebi, po reakcijama, po mnogim mislima, razbojničke misli su nekad u meni. Onda Bogu hvala da je tu njegova dobrota, evo, koja spašava mene razbojnika. Idemo spojiti ovo Lukino evanđelje sa Matejevim i Markovim, u kojima se nešto drugačije kaže ova dva razbojnika. Kaže, i Matej i Marko kažu, vrijeđali su ga i oni koji bijahu s njim raspeti. Kaže, u množini. Kaže da su obojica ga vrijeđali. Kako to spojiti s ovim? Pa jednostavno, evo, u jednom trenutku ovaj čovjek, kao i drugi ljudi koji su bili na Golgoti, evo, milost mu je probula srce, taklo ga je, vidio nešto drugačije u ovom čovjeku i otvorio se milosti. Nakon smrti Isusove,
kaže da ovaj satnik koji je tamo upravljao, ne znam, možda bio odgovoran za to razapinjanje, kaže da kad je Krist umro, nakon svega što je vidio, rekao je, ovaj u istinu bijaše sin Boži. I njega je takla milost. I on je privučen. Zamislite da je Krist rekao kojem to, i to su apostoli zapamtili, rekao je prije, koju godinu prije, koji mjesec prije, ne znam, rekao je, kad ja budem uzdignut, sve ću privući k sebi. Počelo je, još prije uskrsnuća, počelo je ovo privlačenje. Kaže da se narod, mnogi sa Golgote, kaže da su se vraćali bijući se u prsa. Vidjeli su da su razapeli nekog jednog pravednika, da se nešto što nikad nisu vidjeli. Onda evo, šta se događa s ovim desnim razbojnikom? Meni zanimljivo mi je kako je Mel Gibson u Pasiji to malo umetnuo, neke stvari koje, ono, glavnina je iz Evanđelja sigurno, ali neki detaljčići, nema ih u Evanđelju, kaže on sam da je to uzeo iz spisa blažene Katarine Emerich. Možda ste čuli za nju, ona je jako, evo, da bi neko, ne znam, da bi za nekog rekli da stvarno je nešto nadnaravno se događa u njemu, mora biti potvrđeno. Onda ona je, neke stvari možemo reći, potvrđuju njezina autentičnost. Jedna od tih je da je prorekla drugi svjetski rat. Jedna jaka stvar, evo, samo u zagrade da bi dao autentičnost onome što ću reći, je da je ona je iz bolesničke postelje, pošto je vidjela cijeli Isusov život kao na filmu, kao, evo, to je neki dar koji je dobila, možete kupiti na hrvatski knjige koje opisuju cijeli Isusov život, onda je vidjela u Efezu, tamo negdje između Efeza i mora, neko brdo, opisala je geografski, je kuća gdje su živjeli Marija i Ivan. To sam vam u jednom videu, tamo možete naći u onim videima, mislim da se zove Gdje su Marijine kosti, tako se zove, da sam za jednu veliku gospu pustio taj video. Tamo sam to malo objasnio više i dao linkove neke gdje možete naći i točno kako je opisala. I onda ona je točno opisala, ali nikad nije bila tamo. Kaže, tu su živjeli u toj kući. Onda su tamo neki redovnici su čitali to, a oni su živjeli blizu, to je današnja Turska. Kaže, pa idemo vidjeti da li je to tamo. To je, mislim, početak 20. stoljeća. I onda oni dođu tamo, točno to brdo, i tamo su ruševine. Znate kako se zna autentičnost nekog starokršćanskog mjesta, da ima više slojeva, onda točno se vidi tako i u Svetoj zemlji, jer imaš puno slojeva, crkva je sagrađena na crkvi, iz ovog doba, iz onog, iz križara, i nađeš starokršćanske, to znači iz prvih stoljeća, tako su tamo našli, i narod koji tamo živi zvao je to mjesto Panagija, to znači sva sveta, to je ostalo i u narodu, tako da to je danas Marijino svetište, već više papa je bilo tamo, ta žena je vidjela to iz svoje bolesničke postelje, vidjela gdje je Marijina kuća, dobro, to u zagrade, evo ona, to je Mel Gibson umetnuo film, nadam se da ste svi gledali, onda zanimljiv je desni razbojnik u filmu, on u nekim trenucima, kad je vidio Isusa da je ovako u onoj agoniji, kad je pao pa je zagrlio križ i ustao, onda kaže, skoro ga je opsovao nešto, šta grliš križ, ono, koji si ti budala, šta radiš, ono, to je gadljivo mu je bilo, nije mogao razumjeti što se događa, i onda na križu, sjećam se te scene, kada je Krist molio, oprosti im, jer ne znaju što čine, ovo je ostao šokiran, onda je njima govorio, jel vi vidite da on moli za vas sada, u ovom trenutku, to je nikad u životu to nije vidio. Dogodilo se ono što je prorekao, prorok Izaija, što niko nije znao ni što znači, stoljećima prije Krista, da će Mesija biti janje koje se zauzima za zločince. Uopće niko nije ni razumio te riječi što znači, dan danas Židovi ne znaju, izbjegavaju ta čitanja, to sam jedan put objašnjavao, izbjegavaju ta čitanja iz proroka Izaije u sinagogi, nema ga u liturgijskom čitanju kroz njihovu godinu, liturgijsku, židovsku. Izbacili su ta čitanja jer je prejasno govore, samo Krist je ključ koji otključava tu bravu. Kako je to janje koje je zaklana, koje se zauzima za zločince. Onda gledajući sve to, ovaj desni razbojnik, evo, dogodilo se to da, evo, milost uvijek dolazi na narav, njegove obične oči, njegove razbojničke oči gledale su nešto nenormalno, gdje je mogao ispod ove krvi, ispod ovih muka ovog čovjeka otkriti neko kraljevsko nejasno dostojanstvo koje dotad nije vidio, sina Božjega, da je ušao jedan dijalog s njime, dijalog pun poštovanja, gdje on sam sebe priznaje, evo, to je prva stvar koja se događa i dan danas nama, razbojnicima, se događa to, događa se to čudo. Kad gledamo Krista, kad slušamo, može se dogoditi Terezi Avilskoj, koja je bila, ona je već bila i časna sestra, ali kaže da nije još
nije se još oživilo obraćenje. Jedan put je vidjela jedno raspelo, jednog raspetog i toliko je probolo joj srce. Kad je to vidjela, napokon je ušlo u nju, napokon je dotakla ta ljubav i od tada je počelo njezino, evo, tada postala je svetica. Ne znam, vjerovatno ste čuli za Terezu Avilsku. Zato i svećeni govori, zato postoje sveci, zato smo mi pozvani. No, evo, a onaj ko živi obraćenje, on to janje nosi u svijet, tamo di radim, tamo di u obitelji, tamo di, evo, nosimo to janje da bi drugima se moglo, evo, možemo tako reći, probost srce, tvrdo srce kroz koje može ući milost. Evo, to se dogodilo ovom desnom razbojniku. Ušla je milost. I dan danas se to događa ljudima. I dan danas mnogi ljudi, evo, uđe milost i prelazi se iz kraljevstva tame u kraljevstvo svjetla. Ovih dana sam razgovarao s nekim ljudima i vidio sam da razumiju krivo riječ vjera. Danas ova riječ vjera je jako, jako iskrivljeno se razumiju. Ovi ljudi razumiju to kao, evo, ti vjeruješ da postoji nadnaravni svijet, da duša izlazi iz tijela, da postoji nešto iza smrti, da postoje duhovi, anđeli, demoni. Ja to ne vjerujem. Evo. Onda, evo, sigurno da to uključuje vjera, jel? Ali to nije samo po sebi vjera. Ja znam ljude koji su sigurni, koji znaju da postoji nadnaravni svijet. Znam jednog čovjeka koji se kasnije obratio, koji se bavio nekim energijama, ludost. On je stvarno imao moć, on zna da to postoji. On, poslije mu jedna baka kod koje je radio, rekla da postoje demoni, onda on se prestrašio pa počeo moliti. Onda su ga, to jest, on je znao, on nije bio vjernik, nije bio, nego je znao je 100% da postoji. Ja znam ljude, recimo iz moje rodbine, imam jednu osobu iz bliske rodbine koja je zadnji put kad sam provjerio još je bila, nije bila vjernik, koja je izašla iz svog tijela, to se događa mnogim ljudima, to su stari Grci su pisali o tome, to je sveopće ljudsko iskustvo da se izađe iz tijela, gleda, nekad se događa to u prometnoj nesreći ili kada čovjek umre pa oživi, jel? Da izađeš iz tijela, da gledaš svoje tijelo, da vidiš, znaš što je ovaj rekao, znaš što se dogodilo i mojoj baki na operaciji, već su mislili da je mrtva, ona zna sve šta je ko rekao. Jel? Onda jedna moja osoba iz moje rodbine je to doživjela i vratila se u tijelo i nije to njoj dalo vjeru, nije sada ona vjernica, ona je i dalje. Ja sam im pitao, pa kako, pa vidjela si da nije samo, da ne postoji samo materija, da sam ja tada umrla, to bi se samo rasplinulo kao onaj balun od sapunice, tako je rekla. To jest, evo šta želim reći. Ovaj desni razbojnik vam pokazuje što je vjera. Vjera je, svaki od nas u ovom trenutku ima jedan dio, možemo tako reći, uvjetno, jedno mjesto u tvojoj nutrini gdje ti imaš odnos s Bogom. Bilo, svi ga imamo, to je govorio jedan psiholog Viktor Frankl, na hrvatski imamo njegove knjige, divne su. Najpoznatija je, prevod je naslova Zašto se niste ubili. Jel? U originalu je U potrazi za smislom života, Hrvati su preveli Zašto se niste ubili. To je iskustvo njegovo kad je preživio Auschwitz. Onda kao psiholog piše te stvari. Ima još neke, jedna od knjiga je Liječnik i duša. Ja mislim da baš u toj knjizi on preko savjesti, ono što tradicionalno nazivamo savjest, to je svaki čovjek ima u sebi jedno mjesto u nutrini gdje živi pred nekim jednim ti. To on tako naziva, koje nije ljudsko, drugo ljudsko biće. Pred kime ja to osjećam krivnju? Pred kime se skrivam? Pred kime se opravdavam? Sve se to događa u mojoj nutrini. To je, na koga se bunim? Kad recimo neko, već u mladima počinje jedan bunt, onda na, dobro, bune se na roditelje. Ali kad malo dublje uđeš u taj bunt, vidit ćeš da je to bunt prema stvarnosti, prema životu, prema, ja se bunim na ovakvu stvarnost. Da sam ja odgovoran, da sam ja Bog, bilo bi drugačije. To jest, na kraju, u dubini, moj odnos, to mjesto gdje može doći vjera, evo, to je tvoj odnos sa Bogom, bunt. Sad kad bi ti duboko ušao u sebe, možda bi našao ovaj bunt. Bunim se, jer ne ide po mome. To je, vidit ćemo sad ovog lijevog, on se ono ustrajava i umire, Bože sačuvaj, u tom buntu. Evo, šta se događa ovom desnom? Da u tom središtu njegovog bića, gdje je bio bunt, gdje je bilo ruganje Kristu, gdje je bio cinizam, gdje je bilo podrugivanje, kažu Matej i Marko, i oni koji bijahu s njim raspeti su ga vrijeđali. Gledajući, evo tako se može dogoditi tebi i meni, slušajući, gledajući, evo otvori uši, kaže Krist koji ima uši, neka čuje, slušajući ovoj ljubavi raspetoj, ovom janjetu, kaže, zamislite što kaže knjiga Otkrivenja, da cijelo nebo, ko su oni koji su u nebu, ko ide u nebo, koji su u raju, oni, kome se, kao neka ironija je to, knjiga Otkrivenja je puna zmajeva, puna nekih beštija, a u nebu se klanjaju kome? Zaklanjom janjcu.
Evo, kako se događa ova promjena da ja da se ja podložim. Tu nema prisile. Šta želi lijevi razbojnik? Lijevi razbojnik, evo ovi koji ste mlađi, onda ste čuli za Hulka. Znate ko je Hulk? On kaže, ako ti narastu lijepo ono mišići na križu, ono iz sržbe i slome se i čavli i križ i spasiš nas i potaracaš sve kako mi kažemo u Splitu, e onda to je moj Mesija. Onda ću ti vjerovat. Ako si ti Hulk, kažu psiholozi, nije slučajno ova poplava superjunaka, koje mi to uživamo, gleda. To je na kraju, evo šta to znači? Ja se klanjam jačemu. Ja se klanjam onome koji je jak. Ja se klanjam, koje je to kraljevstvo? To je kraljevstvo tame, gdje vlada jači. Evo, šta je kraljevstvo Kristovo? Šta je kraljevstvo Janca? Kako se ulazi u njega? Tako da se poklonimo u slobodi. To ne možeš prisilno ući u to kraljevstvo. Radi se o našoj nutrini, radi se o tom najvećem misteriju u svemiru, ljudskoj slobodi. Nema većeg misterija. Da se, evo, tu se događa milost. Da ja kažem, da se podložim. Evo, ne mogu ja sve razumjeti. Ne razumijemo niti ovaj materijalni svijet. Totalni je misterij. Sve što više znamo, to sve više nam je, ono, kad slušamo te znanstvenike, to je ništa ne razumijemo. A kamoli ćemo, ne moramo sve razumjeti, ali može se u našoj nutrini, nekim od vas je to počelo događati, evo, gledajući ovog Janca, može se dogoditi prvo kajanje, ništa bez toga. To je prva stvar, da priznajem da sam razbojnik. Evo, druga stvar, to preobražava našu patnju. Kršćani nisu, sad ću reći jednu tešku riječ, doloristi. Dolorizam. Kad čujete izam, to podsjeća odmah na neku ideologiju, nacizam, komunizam. Ideologija uvijek je jedna stvar koja prenaglašava samo nešto. I uvijek je prevara neka ideologija. Tako postoji dolorizam, naglašavati bol. A, kršćanstvo je bol, patnja, treba prihvaćati bol. Pogledaj ovog lijevog razbojnika koji je isto raspet kao i Krist u istom trenutku povijesnom. Ali on nije ni spasitelj, ni, ne znam da li je pred smrt barem rekao spasi me, ne znamo, to niko ne zna, ali njegova patnja je besmislena. Postoji dogma crkve o paklenim mukama, znači o vječnim, besmislenim, neotkupljujućim, neposvećujućim, mukama koje ne služe ničem. To je razlika muke onoga koji pati čisto i onoga koji pati prokleto. I to kušamo u ovom svijetu, možemo to kušati. Svi imamo patnje i imat ćemo ih na ovom svijetu. Ne možemo proći kroz ovaj svijet bez patnje. Nije moguće. U stvari u tome, onaj ko se kaje, onaj možemo nositi patnje i možemo umirati. To su tri načina života i smrti. Možemo živjeti i umrijeti kao sveci. Ja se nadam da će neki od nas i to. Možemo umirati kao pokajnici, a možemo kao prokletnici. Da naše patnje nemaju nikakvog smisla. Su uzalud. Da nisu bile na naše sazrijevanje, nisu bile naše posvećenje, nisu bile ni na naše, ni na tuđe otkupljenje, na ničije spasenje. Evo, onda danas te molim, gledaj ovo janje, zaklano, evo ovim riječima. Ja znam da ne mogu nikoga obratiti i to mi čak malo smiruje, da ne budem neurotičan. Ja znam da je to milost, ali ja moram govoriti. On je, kao što je poslao svoje učenike, on postoje njihovi nasljednici, svećenici su predstavnici biskupa, nasljednika apostola. Evo, to je, tako se širi ovo kraljevstvo. Ima jedna hijerarhija, ima neki glasnici, ima neko, i ti danas slušajući to, evo, ako te zahvatila tama, ako te zahvatila gorčina prema nekoj osobi, da ne vidiš više njezino lice, ako evo možeš, gledajući ovog Janca, gledajući ovu istinu, gledajući ovog kralja, možeš pustiti da ti probode srce, evo, to je uvijek jedno čudo koje se događa i možeš mu se podložiti. Evo, to je divota. Ja obično pitam duše za koje vidim da ne znaju da su razbojnici, pitam im kome se ti podlažeš. Kad ti podlažeš svoje osjećaje, svoje hirove, svoj razum, svoje nagone, kad ih podlažeš nečemu što je više od tebe, onda neki ne znaju, jer ne podlažu. I to znači biti razbojnik, ne podlagat se nikome. Ja sam iznad svih, ja sam Bog, ja sam na Božjem mjestu. Ne kažem ja to riječima, ali tako živim. Gledaš konkretne činjenice svog života. Onda milost čini šta? Se možemo svojevoljno, neprisilno podložiti ljubavi, podložiti istini. To je divota kad vidiš to nekoj duši, jer kako te duše postanu blagoslov za druge, da se podlaže, kako postaje muka i sebi i drugima, mislim da sam Bog, da se ne podlažem nikomu, na kraju postajem rob.
i mogu živjeti, umre tako na kraju u cinizmu iza kojeg je zapravo očaj. Jer na kraju je najgora, to je ovaj lijevi razbojnik unutra, jedan očaj, nema spasenja, nema. Onda šta mi ostaje izvan, biti samo podrugljivac, cinik. Evo, Bože sačuva, ispred nas je danas ovaj sastanak na vrhu, kaže sveti Agustin, trojica isto trpe, a imaju drugi posljedice njihovog trpljenja, kaže jedan daje spasenje, jedan ga prima, jedan ga odbija. Evo, molim te, brate, danas u ime Krista zaklinjem te, daj, pomiri se s Bogom, priznajmo ja prvi da smo razbojnici, da bi postali s njegovom milošću dobri, spašeni, raskajani razbojnici. Amen. Pomiluj mja grešnago.